se osjećate, gospodine Franjo? Srušili ste sve čunjeve? Osjećam se, ne mogu to riječima opisati kako se osjećam. Prvi hitac bio odličan. Čekam sad, evo ga. To je taj miš. Čekajte, što ste ne znali? Dakle, dobili ste jednog miša, kako ćete ga nazvati? Nazvat ću ga Ivica. Ivica! Čepić, Ivica neka. Čepić. Bravo, bravo, bravo.